Prije početka prvenstva, nogometaši Svačića i Starog Slatnika bili su jedni od favorita za prvo mjesto. Liga je bila vrlo jaka, budući su u nju ispala dva kluba iz prve županijske lige, Podvinje i Posavac iz Rušice, dok su ambicije za vrh imale i ekipe iz Lužana, Slobodnice i Klakara. Neugodni su bili Budinka Kolonija i Slavonac iz Brodsko-Stupnika, dok je ugodno iznenadio novi klub u natjecanju, Bonk iz Bebrine. Stoga je u takvoj konkurenciji bilo teško osvojiti naslov, međutim Narančasti i Starog Slatnika, koje je dobro posložio i vodio trener Mario Tadić, uspjeli su prvi doći do cilja. Sezona je bila stvarno naporna i teška, stvarno dobri protivnici ove godine, mislim da liga nikad nije bila iznačenija. I Klakar, i Lužani, i Stupnik, i znači bilo je i Budainka, i stvarno sada ne bih nekog zaborave, i Bebrina naravno. Bili su dobri momčadi koji su nam prijetile cijelo prvenstvo, međutim sama ta kvaliteta i mislim organizacija sama i kluba i treninga i svega je donijela rezultat stvarno koji je jako dobar. Za Tadića je ovo prva sezona u Svačiću, u kojoj je i doveden iz sibirske Mladosti, kako bi osvojio prvo mjesto te klub nakon dvije godine ponovno vratio u najbolju i najkvalitetniju ligu u županiji. Na ljestvici je klub iz Starog Slatnika drugoplasiranoj Svjetlosti iz Lužana pobjegao na 7 bodova, dok su Narančasti u 26 kola imali 20 pobjeda te po 3 neodlučene i isto toliko poraza. Zabili su 86 golova, što je najviše u ligi, a primili 19, što je opet najmanje, te su stoga više nego zasluženo osvojili prvo mjesto i naslov prvaka u drugoj županijskoj nogometnoj ligi skupini Centar. Tek nedavno smo uspjeli teoretski osigurati naslov. Moram priznati da je bilo dosta teško, bilo je do kraja neizvjesno, ali evo na kraju uspjeli smo sretno i spretno i zasluženo, rekao bih, osvojiti taj naslov. Konkurencija isto bila odlična i mogu samo im čestitati i zahvaliti na odličnoj sezoni. Dosta smo uigrani, eto, Gudelj je trenutno najbolji strijelac. Kažem uvijek, u svakoj drugoj utakmici neko drugi iskoči kao pojedinac, ekipa uvijek izbaci pojedinci. Pred nogometašima Svačića tek su prava iskušenja. Ovo što su napravili u prvenstvu je samo dio od onoga što žele, a to je plasman u prvu županijsku nogometnu ligu. Naime, pred njima su kvalifikacije koje se igraju jednokružnim sustavom, a mnogi smatraju da su oni favoriti za ulazak u viši rang protiv ekipa iz Starog Topolja i Vrbove. Kvalifikacije su same po sebi psihološke, dosta teške i to je na igrači se odražava, ali ja vjerujem da, kažem, mi će naša kvaliteta, taj rad, sigurno će doći do izražaja gdje ćemo mi, ja se nadam, doći do cilja koji si priželjkao. Dugo nisam bio u uređenijem klubu, stvarno od uprave svega, od uvjeta za rad. Mislim da će u nekoj konačnici, vidjet će za par godina, Svačić imati možda i najbolje uvjete na županiji. I vjerujem da ta neka što imamo zajedništvo i uprave igrača i svih oko kluba da će donijeti taj rezultat. Kažem, ta prva županijska, a danas, sutra, ko zna, možda i neki viši rang. Dosta znamo o tim ekipama, dobili smo neke informacije, ali vjerujem da će ovisiti najviše o nama. Ako mi budemo pravi i spremni, mislim da prva županijska nagodina ne bi trebala biti upitna. Pa evo, osim Marina Čavke, svi smo ostali spremni, zdravi i jedva čekamo te utakmice. Uvjeti su stvarno vrhunski, pogotovo za taj rang, uvjeti su za neke veće rangove. Uprava se trudi, daje sve od sebe, sve nam omogućuju, tako da sad je na nama da im to ostvarimo. U prvom kolu kvalifikacija nogometaši Svačića ove će subote 2. lipnja od 18 sati u Starom Topolju igrati protiv Omladinca, dok su u drugom kolu slobodni. Odluku o plasmanu u prvu županijsku nogometnu ligu imat će 17. lipnja, kada će u posljednjem trećem kolu u Starom Slatniku igrati protiv Omladinca iz Vrbove.